Santeltenu. Postavila je svoj najbolji rezultat isti dan kad i Lucija Pokosi. Krenula je utrka na 100 metara, dosta dobar start Župe, trenutačno na drugom mjestu naša predstavnica, ispred nje je Berfe Sanđak, Turkinja i pobjeda za Sanđak, drugo mjesto Nika Župa, treća Dijana Podoleanu iz Moldavije. Drugo mjesto treće skupine za hrvatsku predstavnicu, vidjet ćemo koliko će to vrijediti ukupno, kažemo još jednom, 12.30 ove godine ima 21-godišnja natjecateljica Hrvatske koja nastupa za atletski klub Zagreb Ulix, a prvo mjesto je sada osvojila, još jednom vidimo, Turkinja Berfe Sanđak. Ali nas zanima ponajviše ako je naša predstavnica Lucija Pokos uspjela ostati na četvrtom mjestu na kojem je bila nakon prve dvije grupe na 100 metara. I ovom grupom zaključujemo žensku konkurenciju na 100 metara i kroz nekoliko minuta trebali bi nam nastupiti i muškarci u istoj disciplini. Imamo 26 prijavljenih natjecatelja i dva hrvatska predstavnika.